Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Rak dojke je najčešći oblik raka kod žena. U Hrvatskoj godišnje se otkrije oko 2300 novih slučajeva raka dojke, odnosno 6 dnevno. Puno i previše. Iako se još u ožujku resorni ministar pohvalio da je u Hrvatskoj smrtnost od raka dojke u padu za 25%, ipak smo i dalje u evropskom vrhu po oboljevanju i po smrtnosti. Nacionalni program ranog otkrivanja i preventivnih pregleda daje rezultate, no on nije dovoljan i jasno je da cijeli sustav treba mijenjati i unaprijediti. A što kada obolite? Žene se s ovom dijagnozom nose na razne načine i sve su one heroine. A jedna od njih je i umirovljena pedagoginja Vinkovčanka Mirjana Pešec, koja svojom borbom, ustrajnošću, optimizmom i vedrinom kod svojih sugrađana odavno izaziva divljenje. Svoju životnu borbu s karcinomom dojke podijelila je s drugim ženama tek kao potrebu da ih svojim primjerom uputi na put bez odustajanja, jer za nju odustajanje nikada nije bila opcija. I sve je pamtila, a detalje prenijela na papir. U 101 priči na 271 stranici ispričala je svoj životni put u posljednjih 7 godina i sve nazvala pričama od porculana. Tim povodom s njom je razgovarala naša Jasna Matija Sablja. Na 271 stranici ispisana je 101 priča, svaka inspirirana željom za životom i protkana kroz put dug 23 godine u vašoj borbi s neizlječivom bolesti karcinomom dojke. Je li to iskaznica vašeg prvijenca, priče od porculana? Pa mogli bismo nazvati to upravo tako kao što ste vi rekli, iskaznicom, jer priče su nastajale u trenutku kada su se događale i na taj način su u knjizi datirane, pa bismo mogli reći da su je to izbirka dnevničkih zapisa, s tim što između tih dnevničkih zapisa se nalaze i priče vezane uz sjećanje na djetinjstvo i uz neke događaje koje nisu navezani na bolest, što se u konačnici pokazalo kao dobrim, da ne bude cijelo štivo, tmurno i sumorno. Mada sam ja i u priče ili kratke zapise vezana uz dane bolovanja, uz dane provedene u bolnici, dosta često protkala i nekakvim elementima humora koji su se u stvarnom životu tako i događali. Naročito se odnosi ovo na vrijeme od svibnja 2015. do svibnja 2022. godine. I do tih zapisa je došlo kada sam prva dva, tri stavila na društvene mreže, odnosno Facebook, je naišlo na pozitivne komentare i dosta žena se javilo u inbox pišući mi kako im te priče pomažu u njihovoj osobnoj borbi i da sad i one drugačije gledaju na to i da im je mrvicu lakše. Pa sam onda shvatila da zapravo to sve ima smisla ako dopre do bilo koga da mu olakša, a pogotovo do većeg broja žena. Je li to bio i cilj kada ste odlučili izdati ovu knjigu? Prije svega da pomognete ženama koje su na putu iste borbe kao i vi, jer vi ste bili na putu na kojem je pisao putokaz nema odustajanja. Točno, jer zbilja svih ovih godina ne mogu se sjetiti niti jednog trenutka u 23 godine kada je odustajanje za mene bilo opcija. Istina je da je bilo trenutaka kada sam bila jako iscrpljena, kada sam bila umorna od svega, ali se onda uvijek pojavio nekakav tračak nade kako medicina napreduje, što se kasnije pokazalo u niz slučajeva
da samo zato što sam bila dovoljno strpljiva i dovoljno dugo te 23 godine živjela, da sam bila u prilici dobiti lijekove koji 2000. kad sam se razboljela nisu postojali, nitko nije slutio da će postojati. Tako da nade uvijek ima, a motivacija mi je prvotna i tada i sada bila zaista da knjiga nađe put do mnogih čitatelja, a naročito do žena koje se nalaze u sličnoj ili manje tegobnoj situaciji od mene. Mada mislim da može na neki način pomoći i osobama koje su, hvala Bogu, u ovom trenutku apsolutno zdrave, ali nikad se ne zna, ili možda u svom okruženju imaju prijateljicu, majku, sestru, susjedu. Pa naprosto da se iz ovih priča od porculana može iščitati da vrag nikad nije tako crn kako izgleda i da sve boli, svi dani napora, sve teškoće koje tijekom bolesti pacijentice koje boluju od karcinoma dojke prolaze, da sve te boli, sve to ima smisla, jer između postoje i trenuci i dani, ponekad i tjedni, kada je dobro, kada nam se događaju sjajne stvari, kada zbilja u životu uživamo puninom. I zato je meni godinama u trajnom potpisu na mail adresi bilo "život je lijep". Ja to zaista, tada sam mislila, danas mislim i mislim u trenutku kad budem izdisala da ću jednako tako misliti da je život lijep. Kako pronaći taj trenutak? Vi ste u suživotu s rakom, pronašli ga u vašem crvenom ružu na usnama i istoj boji laka na noktima. Pa da, taj crveni ruž, pa otkrila sam u kasnim 30-ima. Prije toga mi je nekako sjajilo, bilo maksimum nečega čime ću prijeći preko usana, a onda sam vidjela da i kad si mlad, da crveni ruž ti da živost i da nekako je sve optimističnije, da lice izgleda toplije i naprosto da se bolje osjećam. I evo, ako ne stavim ništa drugo od šminke, crveni ruž stavim svakako. Vi ste za vaše sugrađane u Vinkovcima odavno heroina, žena kojoj se svi divimo. I ja, pripremajući se za ovaj razgovor, zaista evo, kao novinarka nastojala sam da on protekne tako da ostavim na vas dojam, jer ste doista vrijedni svakoga divljenja. Članica ste Evropa Done, susrećete mnoge žene oboljene od karcinoma. Kakva su iskustva? Što vam pričaju? Nažalost, moram reći da puno češće sam susretala, još uvijek susrećem žene koje su u situaciji kada su tako teško bolesne ili ako imaju nesreću kao ja da se karcinom dojke pretvori u metastatski koji je neizlječiv, da naprosto potonu, da izgube svaki oslonac, da niti jedan dan ne vide čašu polupunom, nego uvijek poluprazna, koje depresiraju i do kojih je u stvari teško doprijeti. I da, recimo, često znaju reći rečenicu "a lako tebi". Nikad čovjek ne zna kak je drugom dok nije u njegovim cipelama. Jesmo li kao društvo negdje zakazali kada su u pitanju ljudi kojima je potrebna pomoć, bez obzira jesu li to ljudi koji su zdravstveno ugroženi s teškom bolešću ili ljudi, a imamo ih sve više, koji su depresivni zbog stanja koje proživljavaju? Ja sam čvrsto uvjerena da nedostatak psihološke pomoći, empatije, ili imamo li? Bolje, pa baš i ne. Baš i ne. To vidi čovjek na tisuću stvari. Recimo, ja sam imala prošlog ljeta, kada zaista sam bila u zdravstveno teškoj situaciji, sad sam u nešto boljoj, kada sam bila čelava i bez kose, vani skoro pa 40 stupnjeva, znate kakve su bile
temperature u gradu. Došla sam u banku jer sam morala osobno doći podignuti karticu i dan prije sam bila na kemoterapiji, stvarno sam bila loše. I zamolim nekoliko ljudi koji su bili ispred, kažem da se ne osjećam dobro, vide da sam ćelava. Bili me pustili preko reda, a kao, pa ni nama nije dobro. Da. I to je nevjerojatno. Koju količinu tuge to u meni izazvalo, da je li moguće da osobe koje su najmanje 20 godina mlađe od mene, bilo i muškaraca i mlađih žena, da do te mjere nemaju empatije, nemaju suosjećanja, nemaju uvažavanja ni prema godinama, ni prema čemu. I onda sam se zapitala kamo to društvo ide, ali na sreću, to nije često. Isti dan ti se dogodi nešto lijepo i vidiš. I vi ponovo kažete, život je lijep. Tako je, tako je. Jer to je Mirjana. Je. I, ali mislim da ta psihološka potpora od stručnih osoba, oboljelim ženama i članovima njihovih obitelji, da je neophodna. Jer mnoge žene u toj situaciji kad se razbole bivaju ostavljene, dolazi do raspada situacije i obiteljske, jer se naprosto s tim ne znaju nositi. I bilo bi dobro kad bi taj vid pomoći, recimo udruga Sve za nju u Zagrebu, u tom kontekstu radi sjajne stvari, ali to je jedna udruga ili nismo same druga, Zagreb je daleko. Mi smo ovdje, što se toga tiče, prepušteni sami sebi, mada ako neke druge stvari trebamo, kao što sam ja trebala u našoj bolnici, mogu zbilja reći sve najbolje. Još samo, je li broj oboljelih žena od raka dojke sve veći ili je tu negdje manji? Kakvi su podaci? Navodno se smanjuje. Što ja ne mogu niti vjerovati, niti prihvatiti, jer realno vidim da je sve veći i veći broj oboljelih žena. I što je još tragičnije, da sa mnom u onkološkoj čekaonici u Osijeku, prije toga godinama u Zagrebu, je sve veći i veći broj mladih žena. Što je posebno i tužno i žalosno i... Kad ih gledam, mislim, tako lijepe, mlade, jedva da znaju što je to život i tako teško se razboljeti, to je nešto što, onak, s čim se ja teško nosim. Kad to vidim, a evo, kad ste rekli to za Evropadonu i da sam članica i da susrećem mnoge žene, dogodi se da se čekajući. S nekim od tih žena sam se sprijateljila i recimo, potresan slučaj mi je bio baš jedne višnje o kojoj pišem i u knjizi. I ona je 15 godina najmanje bila mlađa od mene, imala je troje djece, živjela na Plitvičkim jezerima. Tamo svakog utorka smo išle na istu kemoterapiju. I jednog utorka nije se naročito osjećala, a uvijek smo dijelili i jabuku i pecivo, priče. Ona mi je heklala nekakav jako lijepi milje i baš smo se onako povezale. I njoj taj dan nije bilo dobro, loše se osjećala i nije se vratila poslije kemoterapije za Plitvice, nego se javila u hitnu službu u Vinogradsku bolnicu i ustanovilo se da ima slomljenu ruku i da zato nije mogla s rukom i za dva dana je umrla. Ja sam ju zvala i nije se javljala, mislila sam spava i to je nešto od čega se nisam mogla oporaviti danima. I sad na zagrebačkoj promociji Priča od porculana su bile dvije divne djevojke, svaka sa knjigom u ruci, došle su po potpis. I kako su bile rijetke koje ne poznajem, pitala sam ih za ime, kako da naslovim posvetu, a one su rekle, teta Mirjana, mi smo višnjine kćeri. I
Mislim, slomila sam se baš bila. Kao tata im je rekao, vidio je na fejsu da mi se jave. I to onak je i potresno i na čovjeku ostavi traga. I takvih i sličnih situacija je bilo. Tako da tragom toga ja gotovo više dok čekam ne razgovaram. Jer se čovjek povezuje i ljudi odlaze, a uđu u tvoj život i onda je to neizrecivo teško. I onda ja stvarno pomislim, pa ja sam bila na redu, ako ima pravde, trebalo bi biti po redu, ali evo, i s tim se susrećemo. Nemamo puno vremena, ali ne mogu vas to ne upitati. Kada ste prvi puta vašu knjigu Priču od porcelana uzeli u ruke, pročitala sam, kako ste rekli, da ste onu crticu koju je spominjao Balašević, a za njega je činila život od godine rođenja do godine odlaska, da, tada razumijeli. Pa da, on to više manje nam je poznato da je rekao da je život ona crtica, da, između godine kad smo se rodili, godine kad smo otišli. Onda sam u stvari shvatila da je moj život sve ono što se nalazi između gornjih i donjih korica ispisano na stranicama ove knjige, upotpunjeno fotografijama koje sam sama fotografirala, koje mi znače, koje su velikim dijelom ilustracija, velikim dijelom, ali ne sve. I moram vam reći, kad sam uzela knjigu prvi puta u ruke, da sam bila tako dirnuta i mislila sam, pa Bože, li to istina da je to moja i samo moja knjiga? I evo, čini mi veselje i jako mi je drago da ljudi koji su do sada komunicirali s knjigom, a ima ih dosta, da uglavnom do mene dođu, kao što valjda do autora, inače dođu pozitivni komentari. Imali ste knjigu, ste predstavili, evo, spomenuli ste malo prije na Interliberu, bila je predstavljena u Novinarskom domu u Zagrebu, evo, predstavili ste je i u Vinkovcima. Negdje sam pročitala, želja vam je da to bude u Osijeku. Imate još nekih želja, otići na more, doživjeti Lejnu, pa diplomu u Gracu, i tako. Je. Jedna pa druga želja. To sam vam ja mudro zapravo napravila plan. Jer ove 23 godine imam iskustvo da kad ja imam u životu nekakav plan da još nešto moram napraviti, da nekakva sila iz svemira, potpomognuta sad već 2 godine doktorom Ilijanom Tomašem, se uroti da ja ipak to što sam zacrtala mogu učiniti i da što imam više zadaća, ja duže trajem. Pa onda, recimo, Lejna diploma će biti u siječnju. Znači, do siječnja ništa zlo mi se ne može dogoditi, jer baka to mora doživjeti. A opet se prisjećam da kad sam imala 47 godina, Lea nepune 2, da sam molila Boga da doživim da krenu u prvi razred osnovne. I vidite kako ja povećavam želje, tako se meni povećavaju godine. I to bi žene koje boluju od raka isto mogle uzeti za mustru. Da jednostavno se ne prepustiš, nego ko bi rekao, ja sam mogla samo sanjati da ću imati knjigu, a onda daš si malo, uopće neću reći napora, jer je to bilo prvenstveno veliko zadovoljstvo, koliko god ja pišem olovkom po papiru, pa poslije prepišem na stroj, ali je zadovoljstvo. Pa u ostalom, zadovoljstvo je napraviti dobar kolač, servirati stol, pa ako ne za druge i samo za sebe, ili kao nedavno mačkicu, mali mačić koji mi se uvukao ispod haube automobila, nisam ga mogla ostaviti, a kako ja vozim ovaj Fiat 500 Fiću, tako se i mačić zove Fićo. I evo, sad smo nas dvoje u divnom suživotu, pa opet nisi sam, imaš s kim govoriti, i to je sitnica.
zadovoljstvo trebamo vidjeti u svemu. Zadovoljstvo je meni bio i ovaj razgovor sa vama, nadam se i vama sa mnom i našim gledateljima koji su bili uz nas. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme. Hvala i vama puno na uopće mogućnosti da govorim i o knjizi i da se mogu obratiti i ženama i potaknuti njihovu nadu i vjeru da sve može biti dobro. Ostanite s nama i u nastavku. Uobičajeno nedjeljom donosimo tjedni pregled najvažnijih zbivanja. U okviru obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti i održavanja motivacijskog dana, a u organizaciji Županijskog povjerenstva za suzbijanje opojnih droga i drugih ovisnosti, na dvoranskom plivalištu Lenije održano je sportsko natjecanje Plivajmo za zdrave Vinkovce. Natjecanju su se odazvala djeca iz svih 7 škola s područja Vinkovaca. Upravo ovakva i slična sportska zbivanja i susreti najbolja su prevencija rizičnog ponašanja kod djece i mladih. Želimo pokazati da je ne samo bavljenje plivanjem, nego strukturirano provođenje slobodnog vremena jedan od najboljih zaštitnih čimbenika u prevenciji neželjenih oblika ponašanja, a jedan od njih je svakako dakle i prevencija ovisnosti. Ja volim plivanje, sad sam došla na ovo natjecanje jer zanimljivo mi je ovo i mislim da mogu osvojiti neko dobro mjesto. Prema službenim podacima Ministarstva unutarnjih poslova, od 2003. godine kada je donesen Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, svake godine je prijavljeno između 11 i 17 tisuća počinitelja nasilničkog ponašanja. Poražavajuće statistike pokazuju i kako je od 22 do 55 žena godišnje ubijeno, a počinitelji su u najvećem broju slučaja bili njihovi sadašnji ili bivši partneri. Kako bi se javnost osvijestila o sve većem problemu femicida, u Vukovaru je organizirana javna akcija pod nazivom Nijedna žrtva više, nijedna žena manje. Mi smo danas ovdje da od Vlade Republike Hrvatske zatražimo hitno donošenje nacionalne strategije koja uključuje sve oblike nasilja nad ženama u skladu sa Istanbulskom konvencijom i predviđenim sredstvima za provedbu u državnom proračunu. Posljednja žrtva baš dolazi iz našega grada i ovo je goruća tema o kojoj moramo nadalje intenzivno progovarati. Djeca diljem svijeta marljivo su pripremila svoje čizmice i stavila ih u prozore kako bi ih Sveti Nikola napunio slatkišima i darovima. A omiljeni svetac, zaštitnik ne samo djece, već i putnika i mornara, svratio je i u Vinkovce i obradovao mališane grada na Bosutu. Budući da su svi bili dobri, darova nije nedostajalo. A s kim Sveti Nikola dolazi inače u paru? S Krampusom. A tko je to? Kako on izgleda? Ima rogove crvene. Ima velike zube. I tko ti je draži? Krampus ili Sveti Nikola? Sveti Nikola. Krampus, kao što sam rekao, je se zaletio sa nekoliko stotina šiba, ali nije bio uspješan baš u svom naumu podijeliti ih djeci zbog toga što je valjda, evo, tako da su djeca dobra. Nema tu neke prevelike dileme. To je to. I zato što sam ga ja isto tako malo potirao, ali nema veze. Godina obilježena radovima vezanima uz jedan od najvećih projekata koji se ikada provodio u Vinkovcima, kroz koji je izgrađena nova ili obnovljena postojeća kanalizacijska mreža u gradu, primit će se kraju i u gradskom upravnom odjelu komunalnog gospodarstva i uređenja grada uvelike planiraju nove projekte i poslove koji će obilježiti 2023. godinu, no u međuvremenu radi se i na asfaltiranju i uređenju i drugih ulica, a jedna od njih je odvojak Žaničeve. Asfaltiran je u punoj dužini od 230 metara. Inače, riječ je o novijem naselju u Vinkovcima gdje se doseljavaju mahom mlade obitelji i u kojem niču nove kuće. To su bili gradski placevi koji su prodavani po povlaštenim cijenama. Dosta je novih kuća, dosta je kuća u izgradnji. To su sve mlade obitelji koje će nastaviti živjeti ovdje u gradu Vinkovcima.
Projekt gradnje transportno-logističkog centra u Vinkovcima jedan je od strateških projekata ne samo Vukovarsko-srijemske županije, nego i cijelog istoka Hrvatske. Projekt je to kojim će se zaposliti veliki broj ljudi te naposljetku osigurati i okvir za ekonomski isplativo i dugoročno samoodrživo funkcioniranje. Projektna dokumentacija je pri kraju, a u Vukovaru se župan Damir Dekanić sastao s izaslanstvom turske tvrtke te razgovarao o mogućnostima suradnje kroz provedbu projekta TLC-a, ali i autoparka Lipovac. Riječ je o projektu vrijednom oko 180 miliona kuna. Pokušavamo, odnosno projekt je već u dobrom zamahu, preuzimamo površinu od države, dakle u vlasništvo, nalazi se na jako dobrom mjestu, pogotovo gledajući u segmentu da Hrvatska ulazi u Schengen očekivano ovih dana i da ćemo postati vrlo zanimljivi ponovo u prometnom smislu. "30 godina neizvjesnosti, gdje su naši najmiliji?" Naslov je to knjige autorice Milke Vide, koja je predstavljena u ogranku Matice Hrvatske u Vinkovcima. Knjiga, kako joj i naslov sugerira, govori o 30 godina neprekidne potrage za nestalim hrvatskim braniteljima i djelovanju članova obitelji okupljenih u udrugu Hrvatska majka Vinkovci. Ja moram svakako naglasiti da je to prva udruga zatočenih i nestalih koja je osnovana u Republici Hrvatskoj. Poslije su osnovane Hrvatske majke i Feniksi, sve druge udruge, ali evo mi se kao grad Vinkovci možemo ponositi, dakle, da je u ratno vrijeme, tad je još bilo ratno vrijeme, da su majke smogle toliko hrabrosti da se organiziraju. Prije 23 godine preminuo je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Bio je utemeljitelj Hrvatske države koja je pod njegovim vodstvom međunarodno priznata i zahvaljujući nesebičnoj žrtvi brojnih branitelja obranjena i oslobođena. Svojom je vizijom trasirao evropski i atlantski put Hrvatske. U Vinkovcima podno njegove biste vijence su položili i zapalili svijeće predstavnici Vinkovačkog ogranka Hrvatske demokratske zajednice, a u Vukovaru HDZ-ova zajednica žena Katarina Zemlje. Poštovani gledatelji, toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.